Finalna evolucija. U prethodnoj su epizodi Polip, Siloviti panj i Noćnik uspjeli odnijeti sva 4 oka života na sigurno mjesto u spilju Roskamar. Magor je spreman na sve kako bi ih se domogao, pa je tako poslao svoju snažnu vojsku da osvoji veliku spilju. Došao je trenutak kada se sile dobra moraju suočiti s odlučujućom borbom, koja će odrediti sudbinu otoka Gorm. Došli smo do završnog obračuna. Današnji će povijesni dan biti pamćen kao dan uništenja Gorma. Pogledajte! To su Luminos i Prvokrilac. Možda se žele predati? On me izaziva. Dobro. Kad se riješim Luminosa, bit će puno lakše uništiti njegovu vojsku. Moram ga odmah napasti. U redu, ja ću Prvokrilca. Čini mi se kao da nam ideja nije baš najbolja, previše se izlažemo. Mračnjak nije glup, ali ne može odoljeti izazovu. Pogledaj, upravo dolaze! Hej! Oni bježe! Moramo ih slijediti. Naš plan uspjeva! Jesi li sumnjao? Vidimo se kasnije. Hoćeš li prestati bježati, kukavice? Predaj se pa te neću jako ozlijediti. Bježati? A tko to bježi? Želio sam te samo odvući daleko od tvojih kompanjona. Vratit ću se k njima u roku od minute. Ti si sada upravo tamo gdje sam htio da budeš. Vrlo dobar udarac. Sad sam ja na redu. Ne bih baš rekao. Ma što se to... Vidimo se, mračnjače. Proklet bio! Dobro ga čuvaj. Bez brige. Prokletniče! Zaustavi se, glupa leteća ribo! Pokušaj me uhvatiti. Nećeš uspjeti, prebrz sam za tebe! Svakako si previše naivan. Glupani! Što čekate? Morate hitno narediti napad. Odmah, o mračni gospodaru. U napad! Vatra! Dijeli su završili Mračnjak i đavolji Feniks. Nije važno. Bez Luminosa na čelu, vojska dobra nema puno šanse za uspjeh. Kažeš bez Luminosa. A što bi po tvome mišljenju ono trebalo biti? U napad! Moramo ih suzbiti! Ne, ovo ne može biti istinito. To je klopka. Naravno da je klopka.
Ova mi igra počinje biti dosadna. Onda, dečki, što ćemo? Potući ćemo ih. Uskoro ćeš biti na pola svoje visine. Ovo ti je dobar dokaz snage, ali i uzaludan. S velikom moći lave mogu rastopiti tvoju beskorisnu stijenu, naivni pračovječe. Nekako mi izgledaš zabrinuto. Očito slabo vidiš. Ha? Kamen je bio moj element, sjećaš li se? Došlo je vrijeme da konjaništvo krene u borbu. Još jedan krug. Ovo nikako nije dobro. Propuštam najbolji dio. Napokon. Mračna moći mjeseca! Zbogom siloviti panju, ostavimo to za neku drugu priliku. Drevni čuvari, tronkalione i roskalione, dođite k meni! Što se dogodilo ovdje? Gdje je Armagedon? Ovdje sam. Pripremili su nam zasjedu. Došlo je vrijeme da završimo s time. Moramo ujediniti naše snažne moći u jedan jedini udarac. Biće to završni udarac. Ali na ovaj način ćemo sve uništiti. Naravno. To mi se sviđa. Ne, luđaci! Niste još svjesni koliko je snažna energija Neozon. Stani! Što to oni rade? Žele nas pogoditi energetskim udarcem. Pomozi mi da se obranimo. Nemojte. Stari mudrače, moramo se obraniti. Ako udružite snage, oslobodit ćete val energije Neozon nezamislive jačine. Mogli biste proizvesti veliki i vrlo opasni međudimenzionalni vrtlog. Što bi to trebalo značiti? Svi biste zasigurno bili povučeni u drugu dimenziju bez ikakve mogućnosti da se vratite. Ali ako ne krenemo u protunapad, svi ćemo biti uništeni. Da, pogledajte. Paljba! Žao mi je, mudrače. Moramo obraniti naš narod pod svaku cijenu. Tako velika koncentracija energije Neozon stvorila je dimenzionalni vrtlog. Što se događa? Nepoznata nas snaga usisava. Ne uspijevam se oduprijeti.
Što si to učinio? Hej! Hej! Kamo idete? Stanite! Oči života kreću se u smjeru dimenzionalnog vrtloga. Moraju biti moje. Stanite! Konačno, pripadaju meni. Ne tako brzo, Magore. Došao je trenutak, krug je zatvoren, a proročanstvo se ostvarilo. Ovaj će te vrtlog odvesti tamo gdje ćeš ostati zatvoren. Ne! Stari mudrače, kakva će biti naša sudbina? Ne bojte se, možda ćete se jednoga dana vratiti na otok Gorm. Roskalion, Tentaklion, Tronkalion. Sada kada na otoku više nema gospodara dobra, vi ste na redu. Zaštitite otok. Ja ću odvesti oči života daleko, u neku drugu dimenziju, kako bi ih obranio od sile zla. Ovo je mladi planet gdje se tek moraju roditi oni koji će biti dostojni spasiti otok Gorm. Moram naći sigurno mjesto za oči života. Jaje. Prebacit ću na njega svu mudrost Gormita. Tako će stvorenje koje se nalazi u njegovoj unutrašnjosti moći nastaviti moje poslanje. Ne mogu se zadržavati ovdje, ali ovo će stvorenje postati novi čuvar očiju života. Živjet će milijunima godina, a njegov će zadatak biti pronaći junake koji će u budućnosti štititi otok Gorm. Jednog će dana odabrani pronaći ovu spilju, tada će početi nova era za otok Gorm. Neka ovaj kamen za njih bude izvor svih spoznaja. I tako je stari mudrac ostavio sve svoje spoznaje i svu svoju beskrajnu mudrost na planetu Zemlji. Morat će proći još mnoge ere prije nego odabrano stvorenje pronađe nove, snažne junake koji će biti sposobni spasiti Gorm od sila zla i tako predodrediti budućnost Gormita. Nove pustolovine te čekaju.